Imamo ovdje i ojkače, to je tradicija također Da, to u je Krajini. grupa Plitvice koja je prošle nedelje na takmičenju u Valjevu osvojila prvu nagradu. Oni su sutra naši gosti i pevaće na Saboru. Pevaće i danas gledalcima emisije Žikina šarenica, izvolite. Oj, Cetino, moja plava rijeko, moja plava rijeko, gdje ja odem od tebe daleko. Dragoviću, slavni manastire, sjajne zvijezde po nebu se splele, po nebu se splele, Hristovom se vaskrsu vesele. Vjera naša, vjera stara, vjera naših svetih cara, vjera vječna, vjera slavna, naša vjera pravoslavna. Bravo, hvala lepo.